Ide mjesec Ramazan. Ilahijom ide mjesec Ramazan. Evo, učesnici ovog velikog koncerta duhovne pjesme, duhovne muzike u Orašju poželjeli su vam svima dobrodošlicu. Poželjeli dobrodošlicu najdražem gostu muslimana mjesecu Ramazanu. Stižu lijepi dani i mubarek ramazanske noći. Samo još jednom da mi je ispred džennetske kapije da na krilima ezana stigne miris Ramazana u naše čaršije. Dočekali smo, hvala Bogu, i evo dočekujemo i ove godine Ramazan velikim koncertom u organizaciji Medžlisa Islamske zajednice Orašje. Pozdrav i selam, dobro večer, eselamu alejkum, dobrodošli. Lijepo je biti večeras na ovom izuzetnom mjestu, u posebnoj ljepoti, u ljepoti ove prigode, evo na dočeku mjeseca Ramazana i u prilici da obilježimo na najljepši način 15 godina jednog izuzetnog ansambla bošnjačkog hora Azizija iz Orašja. A vaš aplauz je naravno čestitka Adnanu Efendiji Kukuljeviću, osnivaču i voditelju ovog vrijednog ansambla koji širom Bosne i Hercegovine i po svijetu pokazuju umijeće čuvanja ljepote tradicionalne muzike islama. A osim ovog povoda još je puno lijepih za ovaj susret u Orašju. Organizator Medžlis Islamske zajednice Orašje ovako dočekuje najdražeg gosta svih muslimana mjesec Ramazan, mjesec posta, ibadeta i svake radosti dušama vjernika. Ramazan šerif Mubarek Olsum. A ovaj koncert je ujedno i potvrda zajedničkog življenja i radovanja na ovim prostorima i učesnici programa su i članovi ansambla Paks Franjevačkog samostana iz Tolise. Koncert se održava već treći put. I ako Bog da, prerašće u veliki međunarodni festival, što su prepoznali mnogi i podržali ovaj koncert i ovaj susret. I hvala im. A sa nama su ovog časa ovdje i dragi gosti, predsjednik vlade Županije Posavske gospodin Mijo Matanović, ministar obrazovanja, kulture i sporta u županijskoj vladi gospodin Marijan Živković, načelnik općine gospodin Đuro Topić. Sve su ovo veliki prijatelji bošnjačkog hora Azizija. Saborski zastupnik Republike Hrvatske gospodin Šemso Tanković, muftija Tuzlanski Husein Efendija Kavazović, gvardijan župe Tolisa fra Marijan Živković, zatim fra Jozo Puškarić, pa glavni imami susjednih Medžlisa Islamske zajednice, gospodin Senahid Bristrić, dugogodišnji ambasador Bosne i Hercegovine u Saudijskoj Arabiji, Iranu i što je naročito važno, Oraški zet. I naravno ovdje na pozornici veliki združeni ansambl gosti slavljenika bošnjačkog hora Azizija, ansambl Sultan Mehmed Fatih Ilidža Sarajevo. Sjajni hor Sejfula iz Konjica. Hor Hazreti Hamza iz Sarajeva i hor Đulistan iz Novog Pazara u Sandžaku. Sve vrsni interpretatori, učači ilahija. Svi zajedno večeras kao i mnogo puta do sad širom svijeta i širom Bosne i Hercegovine u zajedničkom nastupu, u zajedničkoj ljepoti uživanja u tradicionalnoj muzici islama. Za potpun ugođaj u ljepoti ovoga ozračja duhovne pjesme horove vode maestro Hadži Mehmed Bajraktarević
i maestro Munir Mešanović. I krenimo sada dalje ovako lijepo kako smo i započeli. Ilahijom starom više od 6 stoljeća. Ilahijom koja se čula ovdje u vrijeme kada je stizao islam s vojnicima sultana Mehmeda Fatiha. Ders i delum.
Šehidi, hej, miljenici, gdje ste vi? Kraj česme, hej, stoji peški, vezeni. I bardak, hej, od kojeg smo stvoreni. Šehidi, hej, miljenici, gdje ste vi? Šehidi, hej, evlijade, gdje ste vi? U prahu, hej, trag kabana boseni. Poklanja, hej, na sofama zeleni. Šehidi, hej, ptice bijele, gdje ste vi? Polaste, hej, selice, ste veseli. Zvijezda, hej, u festivu treptavi. Šehidi, hej, miljenici, gdje ste vi? Treba.